Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Politička situacija pomalo se zahuktala budući da nam slijede izbori, pa smo stoga u studiju pozvali gospođu Sanju Puticu, koja je kandidatkinja za 10. izbornu jedinicu na listi 5+, ili kako ćemo je zvati, za bolju Hrvatsku, za jaču Hrvatsku, domoljubne koalicije. Tako je. Kako se osjećate budući da ste na listi i to tako visoko? Pa, osjećam se ponosno, moram reći, i velika mi je čast što se nalazim na listi za 10. izbornu jedinicu domoljubne koalicije predvođene Hrvatskom demokratskom zajednicom. Tu listu, kao što znate, predvodi general Damir Krstičević, čovjek koji je dobro poznat svim našim građanima, čovjek koji se dokazao u ratu, ali i kasnije u miru. No, što se čini da vas je krenulo u zadnje vrijeme? Prvo ste postali predsjednica zajednice žena HDZ-a Katarina Zrinski, sad ovo. Što je sljedeće? Ne bih rekla da to ima ikakve veze sa srećom, nego s nekakvim normalnim razvojem mog političkog puta. Ja sam dugo zaista u stranci i uvijek se dakle trud isplati. Na dosta sa visokom 7. mjestu i neke ankete, odnosno većina njih zapravo vam daje šanse da ćete ući u Sabor. Što to znači za vas i što to znači za građane Dubrovnika? Ja se iskreno nadam ne da ću ja ući u Sabor, nego da ćemo mi osvojiti 8 pa i više možda mandata u ovoj izbornoj jedinici. Za mene osobno to znači još više rada i truda za svoj kraj. Dakle, mislim da ljudi koje birači izaberu na ovakvim izborima i koji uđu u Hrvatski sabor imaju priliku dokazati se i ne zaboraviti dakle, odakle su došli i zašto su tu i na svaki mogući način pomoći svome kraju. A na koji ćete način vi to učiniti? Pa zaista mislim, evo, kad ste u takvom predstavničkom tijelu ili možda u izvršnoj vlasti, da imate priliku i predlagati projekte, pomagati ih, planirati njihovo financiranje, osluškivati bilo lokalne samouprave koja vam može davati dobre impulse na koji način pomoći projektima svome kraju. Spomenula sam listu i spomenula sam vašu poziciju iz razloga što sada nam dolazi to preferencijalno glasovanje. Na jednom od lokalnih portala dosta visoko kotirate, dakle druga ste po redu glasova koji bi vam čitatelji, odnosno gledatelji dali. Ispred vas je Božo Petrov, je li vam to iznenađenje? Pa evo, mislim da sam u svom dugogodišnjem radu u Dubrovačkoj gimnaziji zaista nastojala imati neki dobar odnos, pogotovo s mladim ljudima, s njihovim roditeljima. Mislim da je i to možda jedan put kako se približiti pogotovo mladim ljudima koji danas nisu previše zainteresirani, nažalost, za politiku i za izbore. A s druge strane, mislim da sam u drugom mandatu vijećnica u Gradskom vijeću grada Dubrovnika i vjerojatno me to čini možda nešto prepoznatljivijom. A kako doživljavate Boža Petrova? Je li mislite da je on čovjek koji bi nam mogao biti možda uzor po pitanju barem nekih stvari, jer ipak je navodno, kažem navodno jer to opovrgava bivši gradonačelnik, smanjio dug grada Metkovića, zatim učinio i neke druge mjere koje su bile možda malo šokantne. Što vi mislite o tim mjerama? Neki dan smo bili u Metkoviću na našem predizbornom skupu, a prije toga na druženju s građanima. Nismo pretjerano čuli o nekim projektima koji su tamo pokrenuti. Gospodina Petrova ne poznajem osobno i zaista ne želim u tom smislu ništa govoriti. Cijenim svakoga koji ima afiniteta prema javnom djelovanju i bavljenju politikom, jer smatram da se što više ljudi u nju treba uključiti. Ali mislim da je 2,5-godišnji mandat na lokalnoj razini u gradu Metkoviću prilično malo da biste se okušali na nacionalnoj razini. Znači li to da ga ne shvaćate baš kao neku ozbiljnu konkurenciju? U našoj izbornoj jedinici mislim ne. Evo, vidjet ćemo, daje mu čak i ovdje neke mandate, pa vrijedi vidjeti. Tako je. Ukoliko dođete u Sabor, za koga ćete se najviše zalagati? Rekli ste već za građane, ali što se tiče projekata, ako može konkretizirati. Dakle, hoće li to biti Pelješki most koji se naravno sada još najviše ističe? Hoće li to biti cesta do zračne luke ili možda nešto treće? Lista domoljubne koalicije, kao što će biti i naša vlada, sastavljena je mahom prema kriterijima stručnosti i zaista mislim da ćemo se u tom smislu nekako, da tako kažem, i podijeliti skupno u saborskim klupama i izvršnoj vlasti. Gospodin Bačić je danas na konferenciji za medije govorio o projektima i Pelješkog mosta i brze ceste Zračna luka Dubrovnik i završetka autoceste do Dubrovnika. Također su tu i ostali infrastrukturni projekti.
Mislim da ću se svakako zalagati da se Dubrovniku pomogne i vezano za izgradnju novih sportskih dvorana, nove koncertne dvorane, učešćenja položaja sveučilišta u Dubrovniku, izgradnje studentskog centra. Kao što znate, imamo dosta tih projekata, pogotovo u nekom mom području vezanom za obrazovanje koje bi se trebali unaprijediti. Dosta tih projekata, kako kažu, su već nekako planirani, već su neki projekti napravljeni. Na koji način biste vi onda doprinijeli? Biste li vršili pritisak na odgovorne da to ubrzaju ili? Pa u trenutku kad imate vladu koja je vaša vlada, onda je sigurno puno lakše predlagati, imati inicijativu, gurati, da tako kažem, projekte. Dakle, tako čvrsto vjerujete u pobjedu? Zaista, vjerujem. Ono što je zanimljivo, spomenuli ste ne samo vi, nego vaša domoljubna koalicija, 100.000 više radnih mjesta. Na koji način? Tako je. Dakle, u našem programu 5 plus za Hrvatsku planirana su nova radna mjesta. Nova radna mjesta u prvenstveno razvoju poljoprivrede, razvoju ruralnih područja koji su nažalost zapostavljeni, ogromni hrvatski potencijal, i tu je pogotovo povlačenje 5 milijardi eura u narednom mandatu iz europskih fondova. Koje je to sigurno ili je mogućnost? To je mogućnost koja se itekako planira. Vi znate da je naš program rađen 3 godine, da su na njemu ozbiljno radili i vanjski stručnjaci, ali ponajviše odbori Hrvatske demokratske zajednice, i mislim da se nikada u stranci tako ozbiljno nije pristupilo izradi jednog programa koji je temelj za preuzimanje odgovornosti za Hrvatsku. Vratit ćemo se tih 100.000 novih radnih mjesta. Dakle, spomenuli ste poljoprivredu. Je li to moguće razviti malo i u ovom našem području? Obavezno. Znate da smo ovdje graničim, odnosno ista smo županija s dolinom Neretve, s područjem Metkovića, Opuzena, Ploča itd. To su iznimno vrijedni ljudi koji nažalost do sad nisu imali sve moguće zakonske okvire da bi se na pravi razvojan način bavili poljoprivredom. U tom smislu to treba unaprijediti. Naravno, tu treba uključiti mlade ljude. Možda ste na to mislili kad ste rekli da bi se mladi ljudi trebali uključiti u politiku. Možda im se malo izgadila, budući da vidimo ovakve političke poruke sa jedne i sa druge strane. Što mislite, je li fair borba ili... S naše strane zaista mogu reći da nismo vodili nikakvu prljavu kampanju, niti ćemo je voditi do kraja. Jednostavno upozoravamo na brojke koje ove vladi ne idu u prilog. Evo, prisjetit ćemo se još malo nekih detalja vezana za kampanju od koje još uvijek imamo jako puno toga za vidjet. Spomenuli ste na jednoj od tiskovnih konferencija reformu obrazovnog sustava. Što ne valja sa našim trenutnim obrazovnim sustavom? Vi znate da je u tijeku izrada nove kurikularne reforme. Međutim, nažalost, do danas počela je nova školska godina, to je najavljeno nekoliko mjeseci prije. Mi nismo vidjeli ni slova iz te nove kurikularne reforme. Osim toga, zaista smatram da su naši učenici preopterećeni i gradivom, količinom gradiva koje se uči u školama, i preopterećeni su količinom predmeta. Ali su i naši nastavnici potplaćeni. Cijeli je niz problema koji se događa i u osnovnoškolskom i u srednjoškolskom obrazovanju. Ja ću vas podsjetiti na KNOS, koji je, ili HNOS, kako se kasnije nazvao, reformu u osnovnoškolskom obrazovanju koja nikada nije zaživjela do kraja, a o bolonjskoj reformi da ne govorimo, o visokoškolskom obrazovanju. U čemu je zapravo problem? Zbog čega neke od mjera koje se čine zapravo kao dosta pozitivne, zašto ne zažive? Zbog toga što se one stihijski rade. Dakle, sustav se nije pripremio na mjere koje su mu odmah nametnute i jednostavno se niti svojom logistikom, niti infrastrukturom, niti obrazovnom vertikalom nismo pripremili na takve reforme. Mislite li da smo sada spremni za ovo što vi najavljujete? Dakle, treba uvoditi postupno, ali je činjenica da u trenutku dolaska nove vlade s njime odmah treba početi kako bi barem do kraja mandata stigli do nekih koraka i do vidljivih pomaka u obrazovanju. Vi ste naravno ravnateljica gimnazije, pa vjerujem da znate o čemu govorite. Što bi među svim tim mjerama bio zapravo prioritet? Jesu li to plaće profesora koji su nedavno štrajkali ili sve je to nešto drugo? Sve su to prioriteti. Prioriteti su i učenici, prioriteti su nastavnici. Prioritet je zapravo jedna zadovoljna interakcija i nastavnika i učenika, njihovih roditelja u sustavu obrazovanja. A to je još uvijek nemoguće, budući da smo svi zajedno preopterećeni i administracijom koja se u školstvu nametnula, i velikim brojem i predmeta i količinom gradiva i svega onoga što se u školama dogodilo. Evo, nažalost, ove godine smo vidjeli niti da projekt državne mature, nažalost, nije u potpunosti zadovoljio ono o čemu se govorilo na početku. Zbog čega naši učenici tako loše znaju?
Ja vam ne mogu kazati zbog čega. Moram priznati da u mojoj školi se ove godine su rezultati bili izvrsni na državnoj maturi. 116 učenika je upisalo svoj prvi izbor fakulteta, samo njih 14 svoj drugi izbor. Tako da, ali što se tiče općenito, vidim da me pitate za ovo PISA ispitivanje škola. Mislim da su učenici preopterećeni i da od silne šume podataka ne znaju napraviti pravilnu selekciju što im je potrebno znati a što nije. Smanjiti broj predmeta, ali... Tako je, mi napokon učenike, i, odnosno te mlade ljude, moramo početi pripremati za život. A koliko su oni danas zainteresirani? Zapravo kad ste otvorili temu, dosta je interesantno vidjeti mlade kako tipkaju na mobitele, kako su opsjednuti nekim društvenim mrežama. Mm-hmm. Koliko su oni zainteresirani sada za povijest, kulturu i slično što smo nekad ljudi učili? Oni danas nisu zainteresirani vjerojatno za klasičan način obrazovanja, sjedanje u razredu, predavanje ex katedra, ali su itekako zainteresirani za školske projekte, za terensku nastavu, za nastavu koja se odvija u nekim institucijama izvan škole, za međunarodnu suradnju itd. Jednostavno je potrebno školu usuvremeniti. Dakle, nije pala kvaliteta? Ne mislim da je pala kvaliteta, ali treba ih zainteresirati na pravi način. Nadamo se da u gimnaziji to rade tako. Turistička je također bila dosta, dosta vrijedna. Je sve škole. Kada govorimo o mladima, jako puno njih, evo, neko će završiti gimnaziju, nakon toga će upisati faks koji im je prvi izbor, a nakon toga će se odseliti van Hrvatske. Kako to spriječiti? Nažalost, svjedoci smo da je u mandatu ove vlade oko 100.000 mladih ljudi iselilo iz Hrvatske, i to ljudi koji su trebali biti pokretači razvoja naše zemlje. Mi zaista se moramo potruditi da ti ljudi ostanu u Hrvatskoj, da oni dobiju svoje radna mjesta i da tu zasnivaju obitelji. Nažalost, i nedostatak jedne sustavne politike stambenog zbrinjavanja mladih obitelji, ne samo gubljenje radnih pogotovo mjesta, tako je, doprinio je ovoj tužnoj, rekla bih, činjenici. I stvaranjem nekakvih programa iz fondova Europske unije i pokretanjem mreža, dakle, za mlade koji stoji u našem programu. I postoje, dakle, mnogi turistički potencijali, energetika, nove tehnologije, sve su to, dakle, područja na kojima bi trebalo poraditi i otvoriti nova radna mjesta za mlade. Dakle, moramo im stvoriti zanimljivosti da bi oni ostali. Tako je, ali u našem programu je detaljno napisano, dakle, na koji se način misli osigurati taj broj novih radnih mjesta, i zaista mislim da će u vladi sjediti stručni ljudi koji će uspjeti realizirati taj program. Mislite, rekli ste već prije, da imate jako kvalitetan program. Što mislite o drugim programima? Odnosno od drugih stranaka. Ja vam moram iskreno kazati. Budući da je ova vlada dobila svoj prošli mandat na temelju svog programa 21, plana 21, a budući da iz tog plana, nažalost, ništa nije realizirano, zaista nisam imala potrebu čitati njihov program, jer slogan Hrvatska raste je zapravo postao više komičan nego realan. Mislite da lažu kada kažu da Hrvatska raste, da BDP raste? U svakom slučaju. Mislim da je broj nezaposlenih ljudi, broj iseljenih ljudi, postoci BDP-a u ovom zadnjem barem razdoblju, mislim da im to ne ide u prilog. A što mislite da im ide u prilog? Ako idemo ovako objektivno razgovarati, premijer Milanović u ove 4 godine, što biste izdvojili da je možda dobro napravio? Neću vas pitati za više stvari, ovo jedna. A ovako, premijer Milanović je, recimo, možda fiskalizacija nije loš projekt. To je možda jedan način kako je država uspjela spriječiti barem dijelom sivu ekonomiju. Puno ga se kritiziralo sada tijekom izbjegličke krize. Mislite li i vi da je on pogriješio? Mislim. Mislim da se Hrvatska na vrijeme trebala pripremiti i reagirati na izbjegličku krizu koja nije došla od jučer do danas, nego je se pripremala očigledno mjesecima, i mislim da je i ministrica Pusić u tom slučaju trebala bolje reagirati kao ministrica vanjskih poslova, komuniciravši naravno sa svojim kolegama u našem susjedstvu. Način na koji smo mi u ovoj krizi reagirali i komunicirali kao država sa svojim susjedima je potpuno neprimjeren. Mislite li da smo zaratili s njima bez ikakvog razloga? Jer ipak smo vidjeli jednu vrstu nesporazuma sa susjedima. Dakle, nismo trebali držati glavu gore, nego smo trebali s njima pregovarati na drugačiji način. Naravno da smo trebali, jer nismo trebali ostati jedina država koja je postupala po svome, a sve druge europske države koje su puno dulje u Europi i koje su sigurno pripremljenije od nas imale su drugu taktiku. Mislite li da nam izbjeglice dolaze na jug?
Evo sad kad se zahuktava situacija. Iskreno se nadam da se to neće dogoditi. Iskreno se nadam jer, kao što znate, naše područje i privreda našeg područja gotovo isključivo se temelji na turizmu i zaista mislim da to, da se to neće dogoditi. Kada spominjemo turizam, tu je i Europska prijestolnica kulture koja je jedan bitan čimbenik zapravo i u našoj turističkoj ponudi. Dubrovnik je još uvijek u utrci da bi bio Europska prijestolnica kulture, međutim to je jedna od stvari koje ste vi spomenuli kao dio svoga programa, dakle da treba promišljati kroz kulturni i povijesni identitet, misleći pritom na Dubrovnik. Tako. Na koji način biste pogurali to da Dubrovnik upravo postane Europska prijestolnica kulture? Na svaki mogući. Ja vam moram prvo reći da ostala su još tri grada u Hrvatskoj koja se natječu za Europsku prijestolnicu kulture. Mislim da nitko neće biti sretniji od nas, građana Dubrovnika i nas koji se bavimo javnim poslom, da Dubrovnik i dobije titulu. Mislim da će to značiti i razvoj Dubrovnika u smislu izgradnje infrastrukture, ali i njegovog brendiranja kroz njegovu kulturu i povijesnu baštinu kao dijelom njegovog identiteta. Ponovit ću dakle da mislim da se zaista razvoj Dubrovnika strateški ne može promišljati isključivo na turističkim brojkama, nego da to mora biti njegov razvoj u smjeru njegove kulture i tradicije. Konkretno neke mjere koje biste učinili? Vi znate da je u današnjem... Institucije rade svoje, prema tome nema tvoje prostora. Vi znate da je danas svaka vrsta lobiranja uvijek dobrodošla i da danas lobiranje je jedan, rekla bih, posao i politike i svih ljudi koji mogu biti na taj način uključeni u neki projekt. Naravno, lobiranje je popularno, posebno u Briselu. Tako. Što će se dogoditi ukoliko pobjedite? Dakle, spomenuli smo već, vi ste gradska vijećnica, predsjednica ste zajednice žena HDZ-a Katarina Zrinski, također ravnateljica gimnazije. Što će se dogoditi ukoliko postanete i saborska zastupnica? Samo jedan posao, ja kažem, puno odgovorniji još i sigurno malo naporniji, ali ništa ono što ja nisam naučila do sad. Dakle, ne biste odustali niti od jedne pozicije koju imate prije? U svakom slučaju nisam sklona odrađivanju nekoliko poslova, tako odgovornih poslova odjednom. I svakako da ću izabrati jedan posao. O tom potom, jel? Tako je. Spomenula sam u više navrata da ste predsjednica zajednice žena. Naravno, nije bilo osobe koja vas nije pitala kako je to biti žena na tako visokoj poziciji, što je relativno blesavo pitanje budući da imamo predsjednicu države. Međutim, kako je to uopće biti rame uz rame sa muškarcima koji su na istoj toj razini otprilike? Dakle, mislite li da su vas poštedili u nekim određenim situacijama ili vam pak prilaze malo drugačije, malo još agresivnije budući da ste žena? Ne mogu reći ni jedno ni drugo. Nikad nisam ni tražila da me bilo ko poštedi čega. Mislim da smo mi ravnopravni u bavljenju politikom. Ja sam jednostavno naučila na takvo okruženje od početka i tako se ponašam. Ne mislim da tu treba posebno nešto isticati ženski položaj, iako je činjenica da je ženama sigurno u politici nešto teže, da su njihovi izazovi često teži, obzirom na količinu poslova koje obavljaju i u svom privatnom, ali i u tom poslovnom svijetu. Gdje ćete stati? Dakle, imamo jako puno pozicija, težite vjerojatno jako puno toga, budući da ste mlada osoba. Što je sljedeće? Dakle, pitala sam i ranije, ali u ovom smislu, hoće li to biti mjesto gradonačelnice Dubrovnika, hoće li to biti europarlamentarka, hoće li to biti predsjednica? Ne bi toliko daleko išla, idemo korak po korak, svoje poslove treba kad ih dobijete, kad vam se povjeri neka odgovornost, treba ih odrađivati na jedan, rekla bih, i skroman način, ali i predan način i ne razmišljam zaista o tome. I ovo sad je, mislim, stvarno dosta za moje godine. Vratit ćemo se ponovno na ove izbore. Dakle, Domoljubna koalicija. Puno se ljudi tome smijalo, mislim, na opoziciju, naravno. Kada kažemo domoljubne, je li to znači da ovi ostali nisu domoljubi? Mi ne govorimo ništa, ali svakako mislimo da je platforma Hrvatske demokratske zajednice koja je na čelu Domoljubne koalicije oduvijek bila i prvi hrvatski predsjednik koji je osnivač naše države, i branitelje, i Domovinski rat, i skrb za branitelje i poštivanje jednostavno tih hrvatskih nacionalnih vrijednosti.
Iz tog razloga se to zove domoljubna. Program se zove 5 plus za Hrvatsku. On u svojim temeljima ima razvoj gospodarstva. Međutim, tu je taj mali plus koji znači domoljublje. A to domoljublje znači da se bez istinske i prave, iskrene ljubavi prema svojoj zemlji, to ne može ni realizirati. Dakle, drugi to mogu imati, ali mi smo bolji. Pa, ne, ja neću govoriti ko je bolji. Mi nismo instant domoljubi. Dakle, taj program je platforma Hrvatske demokratske zajednice od njezinog osnutka do danas. Nikad se od toga nismo niti odmakli. Jesmo možda u nekim razdobljima malo više, ali mislim pogotovo na novo vodstvo Hrvatske demokratske zajednice da inzistira na takvoj platformi koja je jedini zapravo ispravni put. Kad govorimo o predizbornoj kampanji, neizostavno je tu spomenuti dvojicu vodećih, dakle gospodina Milanovića, gospodina Karamarka. Na skupovima smo vidjeli različite stvari, različite simbole. Ono što obilježava nekako ove izbore je to mahanje zastavama. Prije smo to mogli vidjeti samo na jednom mjestu, sad vidimo i na oba. Ali isto tako tu se je uplela mala religija. Dakle, vidjeli smo scenu u kojoj je gospodin Karamarko bolesnoj djevojci stavio krunicu oko vrata. Neki su to protumačili kao korištenje jedne mlade djevojke i još pritom bolesne u predizborne svrhe. Mislite li da je to bilo tako? Ne mislim, budući da znam da je ta mlada djevojka koja je izašla na pozornicu u Osijeku u 4. izbornoj jedinici dugogodišnja naša simpatizerka i pratili smo je i pomagali joj kao stranka, tako da je to bio normalan put. Ona je izrazila takvu želju i mislim da to nitko nije iskorištavao. Što se tiče simbolike i mahanja zastavama na našim skupovima i na skupovima koalicije Hrvatska raste, žalosno je da je zapravo jedan čovjek izvani trebao doći kazati što je u redu i kako se ponašati u svojoj zemlji. Naši su skupovi od kad sam ja u stranci, a to je prilično dugo uvijek jednaki. Tako da zaista kod nas se uvijek osjeti taj jedan naboj pred izbore, jedna pozitivna atmosfera i pobjednička atmosfera. Bilo je naravno tu ipak nekih teških riječi i od strane Milanovića i od strane Karamarka. Mislite li da je u predizbornoj kampanji sve dopušteno? Ne mislim da je sve dopušteno. Zaista se mi pogotovo u našoj izbornoj jedinici nastojimo ponašati pristojno u okvirima predizborne kampanje, komunicirati na jedan normalan način, da ponekad ima povišenih tonova i tenzija, to je potpuno normalno. Izbori, emocije. Tako je, i emocije, tako je. 10. izborna jedinica, mislite li da imate konkurenciju, govorimo o preferencijalnim glasovima? Spomenuli smo Bože Petrova, ali pored njega tu imamo još svega nekoliko Dobrovčana, nažalost nema ih jako puno, ali evo. Slušajte, konkurenciju naravno da ih imam i naravno da imam na ostalim listama, ali to je sve u redu, takva je konkurencija, mora biti u predizborno vrijeme. Ne doživljavate ih kao negativne? Ne doživljavam, iskreno da vam kažem, nije mi toliko ni bitan broj mojih preferencijalnih glasova. Bitna mi je pobjeda domoljubne koalicije u ovoj izbornoj jedinici i općenito, dakle, na razini Republike Hrvatske. Sad ćemo malo o gradskom vijeću. Čini se da se situacija nije zahuktala samo vezano za te izbore, nego jednostavno je zahuktana uvijek na gradskom vijeću. Vidimo da se raspravlja o različitim temama, međutim, tema koja je započela raspravu često jednostavno se zaboravi o čemu se razgovaralo. Kako vi doživljavate gradske vijećnike? Pitam vas, budući da je gradonačelnik opomenuo svojevrsno gradske vijećnike, tražići od njih stav vezan za određene teme. Dakle, tu je DPDS, tu su turističke agencije, točke koje su bile maknute sa dnevnog reda. Što mislite, li u redu da jedan gradonačelnik opominje gradske vijećnike? Ili je to svojevrsna motivacija evo i za vas kao gradsku vijećnicu? Ja zaista svoj posao u gradskom vijeću nastojim ozbiljno odrađivati i nikad nisam pošla na sjednicu gradskog vijeća da nisam pročitala materijale. Ono što me začuđuje u ovo predizborno vrijeme je dopisivanje gradonačelnika s nama vijećnicima. Mi se vrlo često viđamo i viđamo se u gradskom vijeću, ali i na drugim sastancima. Mislim da se o svemu treba razgovarati. Jednostavno, što se tiče gradonačelnika i njegovih prijedloga, mi imamo neke različite stavove o tome i ne želimo da se sada događa da gradonačelnik prebacuje odgovornost na gradsko vijeće za nešto što je on unaprijed već napravio kako nije trebalo. Mislite na Revenin? Mislim na puno toga što se događa i na Društvo prijatelja Dubrovačke starine i na autobusere, odnosno turističke agencije, i na Zavod za obnovu grada Dubrovnika, ima tu dosta toga. Kako mislite da prebaci odgovornost na vas? Jednostavno vas tjera da odlučite, iako odluka je zapravo i jest na gradskom vijeću.
Te neke odluke je gradonačelnik sam donio i potpisao. Bez ikakvog prijašnjeg znanja gradskog vijeća, mi smo u novom sazivu gradskog vijeća i ako se te točke po prijedlogu predsjednika gradskog vijeća ili gradonačelnika stave na dnevni red, mi ćemo o njima javno razgovarati. Nema potrebe da se dopisujemo i da na taj način davamo svoje stavove. Hoće li se te točke naći na dnevnom redu, budući da evo dogodi se dosta često da gradonačelnik nešto predloži, pa nekako većina u gradskom vijeću to izbaci sa dnevnog reda? Zasigurno će se naći i mislim da su svi gradski vijećnici, uključujući i većinu i manjinu, da tako kažem, u gradskom vijeću, uvijek glasali za sve ono što je na dobrobit naših građana i time se vodimo. Ono što ne mislimo da ide na ruku našim građanima i zašto smatramo da može oštetiti proračun grada Dubrovnika, zato ne možemo dići ruku. Koliko su gradski vijećnici sposobni za jednu konstruktivnu raspravu? Kao što sam spomenula, često se nekako odluta u toj raspravi. Mislite li da bi trebalo uvesti možda neka dodatna pravila, dodatne kriterije ili nešto slično? Budući da sam i sama dio gradskog vijeća, vrlo mi je teško objektivno to procijeniti. Međutim, naravno da ne možete jednako mjeriti kompetenciju svih gradskih vijećnika. Način na koji se biraju gradski vijećnici je onakav kakav jest u demokraciji, međutim na strankama je zapravo odgovornost pri predlaganju imena za gradsko vijeće. Dakle, stranke su te koje bi trebale procijeniti koliko je neko dobro. Tako je, tako je. Jesu li svi dobri na toj lijevoj strani vijećnice gdje sjede HDZ-ovi vijećnici, odnosno gdje vi sjedite? Smatrate li da su svi koji ste stupili u gradsku vijećnicu kompetentni? Pa smatram da je velika većina vijećnika kompetentna. Kako vam objasnila, ljudi su, za mene su ljudi, ne dijelim ih uvijek. Ja pitam vas zato što se nekako rode te teme koje je zapravo završeno nekakvom optuživanju, pa se na kraju sve svede na raspravu gospodina Vičana i gospodina Vlahušića. Razumijem, često se ova govornica gradskog vijeća zloupotrebljava u dnevno političke svrhe i za osobne promocije. Možda zbog naše kamere. Ne, nisam baš previše sklona tome, niti sam sklona raspravama koje se ne tiču mog područja djelovanja, ali eto, tako je kako je. Mislim da nismo po tome ništa različiti od ostalih skupština ili gradskih vijeća. Kad mi je sljedeća sjednica gradskog vijeća? Vjerojatno uskoro, kad završe parlamentarni izbori. Evo, gradonačelnik je nešto traži ponovno neku prijevremenu sjednicu, pa ćemo vidjeti kako će kandidacijska lista grupe birača, koji ovaj put u javnosti je pomenuo, reagirati. Što se tiče HDZ-a kao stranke, naravno imate uvijek jedan žig koji vas je obilježio u prošlosti. Tu su nove snage, u Dubrovniku ste pokazali koliko ste moćni. Mislite li da je imidž u potpunosti popravljen sada kada idete na najveći test na parlamentarne izbore? Pa mislim da je odluka da se skine stigma sa 220.000 članova ove stranke naravno bila za nas očekivana i ispravna. Mi ne možemo svi kao stranka snositi kolektivnu odgovornost niti krivnju za nešto što su pojedinci radili. Novo vodstvo stranke na državnoj razini je odavno reklo ne bilo kakvoj korupciji, bilo kakvom lopovluku u našim redovima. To ćete i sami čuti od predsjednika sigurno u njegovom dolasku u Dubrovnik. I zaista mislim, pogotovo ovdje, da smo potpuno neopterećeni i da zaista iza nas ne stoji ništa što bi nas kompromitiralo. Bojite li se možda da će neki građani ipak pomisliti na to prilikom glasanja? Nadam se da će građani procijeniti i vidjeti da su se stvari promijenile, da idu nabolje i da smo zaista i novo vrijeme i nova snaga. Imate li neki politički uzor? Pa nemam nikoga pojedinačno. Od svojih svih starijih kolega, pa i od mlađih i od moje generacije se uči svakodnevno. I mislim da je politički rad u stranci od temeljnog ogranka, gradskog odbora, županijskog odbora, sad do predsjedništva stranke iznimno koristan i da zaista znači u nekakvom oplemenjivanju tog političkog djelovanja. Dakle, ne biste sad specificirali, pitat ćemo vas možda nakon izbora. Dobro. Ravnateljica ste gimnazije, a opet ste u politici. Mislite li da to dvoje možda ima nešto zajedničko? Pa mjesto ravnateljice Dubrovačke gimnazije je istovremeno i mjesto u kojem morate biti nazočni i u obrazovno-odgojnim procesima učenika,
u odnosu s njihovim roditeljima, u odnosu s nastavnicima, ali je jedna menadžerska pozicija kad vi morate osmišljavati neke projekte, kreirati, predlagati ideje, brinuti o financijama škole. U svakom slučaju jedna vodeća pozicija koja zasigurno može pomoći u bavljenju politikom. Koliko je danas teško biti autoritet mladima? Čini se kao da nikoga zapravo ne shvaćaju na takav jedan način. Pa prilično teško, ali danas se autoritet ne izgrađuje na način kako se to prije radilo. Mislim da je danas autoritet se izgrađuje pokazivanjem na svom vlastitom primjeru. Mislite da ste dobar primjer? To će oni procijeniti. Politika i škola, pitala sam vas zato što imate i vi djecu, kako biste reagirali kad bi oni rekli idemo u politiku? Što biste im savjetovali? Što bi bilo prvo što biste im rekli? Sigurno bih imala puno savjeta, još pogotovo za 10 godina, ali ne bi se protivila. Ne mislite da je politika pokvaren biznis? Ne, zaista ne mislim. Mislim da se kao i svakim drugim poslom možete njome baviti časno i odgovorno. I mislim da je to jedno iznimno plemenito djelovanje u kojem možete pomoći puno. Pomoći puno, naravno ako imate dobre namjere. Kako doživljavate trenutnu političku scenu? Dakle, stavimo izbore malo sa strane. Mislite li da zaista svi imaju dobre namjere? Ili bi to trebalo napraviti jednu poštenu čistku? Ne samo u politici, vjerojatno, kao i u ostalim poslovima. Nigdje nema svatko dobru namjeru. Ali mislim da će se i novim licima u Hrvatskom saboru i u Hrvatskoj vladi dosta toga promijeniti. Za kraj ću vas pitati nešto što vjerojatno sve zanima. Dakle, zašto bi vam dali glas? Ne govorim vama osobno, nego govorim Domoljubnoj koaliciji. Domoljubnoj koaliciji zato što naš program 5+ za Hrvatsku i ljudi koji se nalaze na svim listama u 11 izbornih jedinica zaista jamče realizaciju tog programa koji je jedini od svih ostalih opcija Hrvatsku može odvesti u boljitak. Spomenuli ste druge opcije, pa ćemo se vrlo kratko samo svrnuti na to. Koliko mislite da će biti bitne te male stranke u sastavljanju vlade? Zaista vam ne mogu reći, ja očekujem da će Domoljubna koalicija imati dovoljan broj mandata da formira vladu. Ukoliko bude trebalo doći do nekih koalicija, to će vodstvo stranke procijeniti. Je li imate možda neke stranke u vidu? Zaista ne. Ne biste vi o tome. Gdje ćete dalje sa predizbornom kampanjom? Evo, imamo sljedeći tjedan veliki skup u Zagrebačkoj areni. Nakon toga je posljednji skup u Republici Hrvatskoj u Dubrovniku. Dobili smo tu čast da ćemo imati posljednji skup ove predizborne kampanje. A ostalo su obilasci naše 10 izborne jedinice, pogotovo Dubrovačko-neretvanske županije. Hoćete to nastaviti nakon izbora? Naravno da. Držimo vas za riječ. Hvala vam lijepa na gostovanju. Nema na čemu. Poštovane gledateljice i gledatelji, hvala i vama na pažnji i ostanite uz program Dubrovačke televizije.